Poštovani gledatelji, dobrodošli u Eksponat. Kraj je kalendarske godine i ovo vrijeme obično provodimo analizirajući 12 mjeseci iza nas. Prisjećamo se sretnih i uspješnih trenutaka, nastojimo potisnuti one loše. Analiziramo pogreške kako bi iz njih nešto naučili i spremno dočekali početak još jedne godine. Upravo vas današnji Eksponat vodi na početak života kakvog danas poznajemo, a koji možete sagledati u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju. Danas Hrvatski prirodoslovni muzej, nekadašnji Narodni muzej, utemeljen je 1846. i od tada je na istoj adresi, na Gornjem gradu u Plemićkoj palači u kojoj je, prije njezine muzejske namjene, djelovalo prvo zagrebačko javno kazalište Amadeov teatar. Prirodnih raznolikosti svijeta u kojem živimo bili su još u 19. stoljeću svjesni i istaknuti hrvatski prirodoslovci, zahvaljujući kojima je građa tadašnjeg Narodnog muzeja rasla. Svi ravnatelji su bili sveučilišni profesori koji su ujedno bili i muzealci. S tim da recimo mogu se izdvojiti Dragutin Gorjanović-Kramberger, Spiridon Brusina, Đuro Pilar, koji su ujedno bili i prvi, znači i sveučilišni profesori i muzealci koji su prikupljali građu i u njihovo vrijeme je ta skromna građa koja je došla ovdje i prikupljena tijekom osnivanja je napredovala i prikupljalo se sve više i više. Sva prikupljena prirodnina čuva se, obrađuje i prezentira kroz specijalističke odjele: zoološki, botanički, mineraloško-petrografski i geološko-paleontološki. Zanimljivo, osim botaničkog, 3 su odjela djelovala kao zasebne muzejske institucije sve do 1986. kad su se objedinili u jedan muzej, Hrvatski prirodoslovni muzej. Nažalost, ovaj muzej ima velikih problema. Prvenstveno to je zbog toga što je on ovdje smješten već više od 160 godina i moram reći da je privremeno smješten već tada u staru Plemićku palaču koja ni u ono vrijeme nije bila napravljena tako da bude muzej. Što se tiče same prirodoslovne građe i smještaja građe, nažalost moram reći da je ona u relativno lošim uvjetima smještena. Naravno, mi se trudimo da građa ne propadne, čuvamo ju maksimalno, ali zato recimo na uštrb naših izložbenih prostora. Pa tako smo nažalost dio izložbenog prostora morali pretvoriti u depoe da bi tu građu sačuvali, jer podrumske prostorije su pune vlage. Usprkos uvjetima, u muzeju nastoje ne samo biti u korak s vremenom, već biti i ispred vremena. U predvorju je tako postavljena kamenospisna karta Hrvatske, najveća takva geološka karta u svijetu. Kamen je ovo mozaik koji pokazuje geološki sastav hrvatskih prostora. Svaki kamenčić ovdje je predstavljen zapravo kraj iz kojeg je uzet. Dakle, ovdje u ravničarskom dijelu Hrvatske imate te valutice koje su nanosi naplavine naših velikih rijeka, Drave, Save, a u sredini se naslučuje ili vidi se konture masiva Slavonskog gorja, Papuka, Krndije, Psunja, Moslavačke gore i Zagrebačke gore. Dole vidite zapravo južno od Karlovca vidite geološku građu, sastav geološki Like, Gorskog kotara, Istre, Dalmacije, skroz do kraja do Boke Kotorske. Osim kamenospisne karte, u svijet muzejske građe simbolično uvodi i geološki stup koji vizualizira geološku prošlost naših krajeva. Kroz vertikalu se očitava vrijeme i razdoblje kada su pojedine stijene panonske ili primorske Hrvatske nastale, te se iz geološkog stupa može iščitati sva dinamika geoloških promjena hrvatskog ozemlja. Kamenospisna karta i geološki stup dio su geološko-paleontološkog odjela koji čuva okamine paleozoika, mezozoika, kenozoika, stare i do nekoliko stotina milijuna godina. Svaki fosil kojeg mi imamo spremljenog ovdje u našim zbirkama i kojeg čuvamo
zapravo je jedno čudo prirode, jer se ti fosili zapravo kao takvi vrlo rijetko se nađu i zapravo potrebno je da bude ispunjen niz raznih uvjeta da se fosil, jedan organizam koji je nekada živio i danas ga možemo naći u fosiliziranom obliku, sačuva. Prije svega to glavni i osnovni preduvjet je da taj organizam ima nekakvi skelet. Znači, bilo da su to kosti ili da je to vapnjačka ljuštura nekog školjkaša ili hitinski omot nekog kukca. Kako bi se cjeline, dijelovi ili tragovi izumrlih organizama sačuvali, odnosno fosilizirali, moraju biti ispunjeni brojni kemijski i fizički preduvjeti. Okamine koji se u prirodi ne nalaze tako lako, obično nastaju procesom petrifikacije i karbonizacije. Ribe se inače kao takve dosta rijetko sačuvaju. Ove fosilne ribe s otoka Hvara pronašao je sve Dragutin Gorjanović-Kramberger u toj jednoj leći vapnenaca kojima su se desili ti specifični fizičko-kemijski uvjeti i uspjeli su se sačuvati. Tako da, budući da je to dosta proces koji je stvarno izniman, rijetko se nalaze. Ne možete sad hodati svugdje ni naći fosilnu ribu. Zbog toga je ova zbirka vrlo vrijedna i vrlo važna i u znanstvenim krugovima je vrlo poznata. Uz Krambergera temelje današnjeg geološko-paleontološkog odjela postavili su Spiridon Brusina i Đuro Pilar, koji su i prikupili veći dio današnjeg fundusa, koji priča priču o svijetu koji nas okružuje i koji pomaže u shvaćanju razvoja živih bića. U doba kada je evolucija postala popularna i kada je Darwin iznio svoju teoriju, brojni su se znanstvenici posvetili tome da zapravo dokažu tu teoriju evolucije i teoriju tu stupnjevitog razvoja živog svijeta. Tako je bečki paleontolog Neumayer postavio razvojni niz viviparida, to je zapravo jedna vrsta današnjih ogrca. Pa se onda zapravo može vidjeti kako se taj mali pužić razvijao od prvotno glatkih, zaobljenih formi do na kraju vrlo kompliciranih, uglastih i ornamentiranih oblika. Među eksponatima ovog odjela ističu se dvije zbirke koje su proglašene nultom kategorijom spomeničke vrijednosti. Jedna je zbirka holotipova, odnosno prvih prikupljenih primjeraka na temelju kojih su svi drugi opisani i obrađeni, dok je druga značajan dio i svjetske kulturne baštine. Riječ je o najbogatijoj zbirci neandertalaca prikupljenoj na jednom lokalitetu, u Krapini. Ovaj sef sadrži zapravo kranijalne, dakle lubanjske dijelove praljudi iz Krapine. Kao što vidite ima niz ladica. Ova jedna ladica sadrži, vidite, nekoliko lubanja. To su uglavnom, vidite, više manje cjelovite lubanje, za razliku od pustih fragmenata koji se čuvaju, recimo vidite izolirane zube, čeljusti, gornje čeljusti, donje čeljusti, ili ostaci, vidite, različitih fragmenata lubanje. Jasno, ovdje se radi o ostacima oko 70-80 jedinki, dakle vrlo veliki broj jedinki koji su skupljeni u Krapini kroz različite slojeve. Starost ovih nalaza je negdje oko 125.000 godina. Zbirka ostataka kostiju i kulture krapinskih neandertalaca sadrži oko 3000 različitih fragmentarnih objekata i nije izložena široj javnosti, već je, kao referentna zbirka za evoluciju ljudskog roda, namijenjena znanstvenom izučavanju. Gledajte, to su tipična morfologija neandertalca. Dakle, nemaju brade, imaju sazmano zdrave zube, dva su razloga zato što nisu jeli ugljikohidrate, kao što mi jedemo, dakle šećere, škrob, nego su jeli uglavnom mesnu hranu, biljnu hranu, uglavnom mesnu hranu i zato što su mladi umirali, jel? To su stalni zubi potiskuju mliječne zube, dakle znamo da je ta jedinka 4, 5, 6 godina, ne više, evo. S
tim da znademo da su im zubi, umnjaci kasnije, ranije probijali. Ovdje se čuvaju artefakti. Dakle, ovdje imamo kamene izrađevine paleolitičkog čovjeka iz Krapine. Dakle, to su ostaci njegovog oruđa, kamenog oruđa. Krapinski pračovjek pripadao je, kao što znadete, ili pretpostavljam da znadete, čovjeku starijeg kamenog doba, dakle paleolitiku. Ovdje se zna da je lupnulo, zna se eksperimentalnom arheologijom kako ta kost, kako ta lamela ili taj flake ili taj odbitak nastaje. Znači ovdje je on lupnio da bi dobio oštar brid. Oštar brid mu je trebao da bi koristio, da bi mogao imati sječivo. To je paleolitska kultura. Ostaci kostiju i artefakti koje je 1899. otkrio Dragutin Gorjanović-Kramberger najznačajnija su zbirka neandertalaca na svijetu i neosporni su dokaz evolucije i pokazatelj da su neandertalci bili, barem djelomice, izravni prethodnici današnjih europskih ljudi. Kao i zbirka ostataka kostiju i kulture krapinskih neandertalaca, široj se javnosti rijetko prezentira i fundus botaničkog odjela, koji se sustavno sakuplja posljednjih 25 godina. Današnja herbarska zbirka broji oko 100.000 herbarskih primjeraka i sastoji se od 2 herbarija. Jedan herbarij je prikupljen terenskim istraživanjima i on svojom građom obuhvaća uglavnom floru Hrvatske. A drugi je otkupljeni herbarij koji je mnogo veći od toga prikupljenoga i on obuhvaća svojom građom floru gotovo čitave Europe, Male Azije i jednog dijela Sjeverne Amerike. Prikupljena botanička građa ovdje se stručno muzeološki obrađuje. Biljka se najprije herbarizira da bi se potom identificirala i dokumentirala. Na ovoj etiketi mi možemo iščitati njezin znanstveni naziv, možemo iščitati lokalitet. Dakle, područje na kojem je ona ubrala i to područje što je bolje određeno, to naravno predmet ima veću vrijednost. Ako piše Hrvatska, u ovom slučaju Gorski kotar, Risnjak, pa možda ako ima još neki uži lokalitet, to je vrlo bitno botaničarima. Herbarske zbirke velika su baza podataka koja ponajprije služi studentima i znanstvenicima koji istražuju florno bogatstvo. Drugu stranu biološke raznolikosti približava zoološki odjel, koji broji više od 1 milijun primjeraka različitih životinja, podijeljenih u 60 zbirki. Zbirke koje su tu nastale bile su inicijalno prvenstveno zbirke koje su služile studentima za učenje. Nakon toga je zapravo nastao ovaj stalni postav. Danas mislim da taj naš stalni postav ima otprilike 100 godina. Mislim da bi mogli proslaviti tu negdje taj njegov jubilej. Mislim da je to po tome zapravo najstariji postav u hrvatskim muzejima. Zoološke zbirke pokrivaju gotovo sve skupine životinja te svjedoče o njihovom još uvijek tajnovitom svijetu. U ovom prostoru pokušavamo objasniti, odnosno pokazati raznolikost i građu kostura kod kralježnjaka, dakle viših skupina životinja, pa se tako ovdje mogu naći kosturi svih tih skupina, dakle i vodozemci, gmazovi, sisavci, ribe i ptice. I studenti i posjetitelji koji dođu u ovaj dio postava mogu usporediti i vidjeti da su zapravo ti kosturi kod raznih skupina životinja veoma slični, odnosno mogu isto tako utvrditi ili vidjeti ili ih netko može podučiti tome kako su se ti kosturi razvijali, odnosno koji dijelovi tijela su se kod kojih životinjskih skupina mijenjali i prilagođavali funkciji, nove funkciji koju su dakle, u evoluciji razvitkom života dobivali. Ovo je dio postava koji je obnovljen, to je jedini obnovljeni dio postava, on je obnovljen 1999. godine i on je ovako malo ambijentalan, dakle pokušava dočarati more i vodu u kojoj te životinje žive. Ono što je recimo svim našim posjetiteljima uvijek posebno zanimljivo su ovi veliki preparati koje ovdje vidite, pa recimo ovdje se nalazi ova velika bijela psina
To je onaj morski pas kojeg se svi užasno boje, a zapravo nema neke posebne potrebe, pa se onda recimo nalazi ovaj bucanj, to je najveća riba koštunjača koja se isto tako pojavljuje povremeno u Jadranu i neke druge vrste tih riba hrskavičnjača. U principu sve te ribe su više manje ulovljene u Jadranu. U Jadranu, točnije kod Kraljevice, davne 1935. ulovljen je primjerak druge najveće ribe, 7,5 metara duge korostasne psine. Inače, ova životinja je potpuno bezopasna. Kao što se vidi, nema zuba. Hrani se isključivo filtriranjem planktona iz morske vode. Spor je plivač i zapravo tako tim svojim otvorenim ustima jednostavno pliva kroz vodu i ono što u ta usta uleti, to jednostavno proguta. Inače, na škrgama koje su unutra ima nekakve izrasline koje joj omogućavaju da se napravi taj neki filter preko kojeg voda onda struji dok životinja pliva. Inače, gorostasna psina ne živi u Jadranu, u Jadran dolazi povremeno. Upravo ono najveće, najmanje i najneobičnije uvijek privlači pažnju posjetitelja, poput čudnovatog kljunaša i kljunatog ješka, sisavaca koji legu jaja, zatim endemske čovječje ribice, malenih kolibrića, brojnih egzota te kudravog nesita, pelikana koji, iako se zove dalmatinski, više ne obitava u našim krajevima, baš kao i droplja ili potrg. Životinja koja živi u stepskim područjima, odnosno u područjima Baranje i prema Mađarskoj i dalje, to je jedna od najvećih, ako ne i najveća ptica letačica. Odrasle životinje, koliko ja znam, imaju otprilike 20 kila. I upravo zbog te svoje veličine i činjenice zapravo da tako, kao purani trče tim otvorenim područjima, ljudi su ih izuzetno mnogo lovili i ubijali i to je jedan od razloga zašto su te životinje nestale. U Hrvatskoj su zbog manjeg obima stočarstva, ali i krivolova, gotovo izumrle i ptice lešinarke. Nažalost, u svijetu svakim danom popis zaštićenih izumrlih životinjskih vrsta raste, s čim i biološka raznolikost svijeta koji nas okružuje postaje sve siromašnija. Ukoliko se tendencija ekološke krize nastavi, većinu životinja buduće će generacije moći upoznati samo u muzejima i o njima doznati nešto više iz knjiga. Baš kao što, primjerice, danas u ovih 50 svezaka možemo iščitati izvješća znamenite ekspedicije Challenger, koja je trajala 4 godine, od 1872. do 1876. Ekspediciju je organiziralo Londonsko kraljevsko društvo uz potporu britanske vlade. Krenuli su na put sa ciljem da istraže sve svjetske oceane. Put je bio dug 79.300 morskih milja. Tom ekspedicijom je otkriveno 4.717 novih biljnih i životinjskih vrsta. Riječ je o vrlo raritetnoj publikaciji jer je svega 400 cjelovitih primjeraka, dakle koji se sastoje od 50 svezaka. Naime, kada je tiskan 31. svezak, parobrod koji je prevozio knjige iz Londona prema francuskoj obali doživio je havariju, tako da je veći dio knjiga uništen, a manji dio, tek mali broj, spašen. Upravo jedan od spašenih primjeraka 31. sveska čuva knjižnica Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, a nabavio ga je Spiridon Brusina, koji je kao prvi pristav prirodopisnog odjela tadašnjeg Narodnog muzeja, među ostalim, vodio brigu i o knjižnici. Knjižnica Hrvatskog prirodoslovnog muzeja je specijalna muzejska knjižnica sa fondom od oko 40.000 svezaka. Knjižni fond sastoji se od stručnih i znanstvenih monografija, časopisa i posebnih otisaka, biološke i geološke tematike.
S obzirom na vrijednost i značaj pojedinih primjeraka, u siječnju ove godine osnovana je zbirka starih i raritetnih prirodoslovnih knjiga, koja obuhvaća 751 monografiju, a posebno se ističe najstarija među njima. Knjiga Ulysses Aldrovandija, tiskana 1638. u Bolonji. Knjiga se zove De Pistibus Libri et Decetis. Libri znači govori o ribama, morskim sisavcima i budući da to još razdoblje prije empirizma, znači gotovo egzaktnog shvaćanja znanosti, imamo tu i morskih čudovišta. Ovo je knjiga tiskana u Berlinu, autora Markusa Blocha. Riječ je o 4 knjige koje se bave ribama Njemačke i ribama drugih zemalja. Riječ je o u biti bakropisima koji prikazuju vrste riba. Ti bakropisi su naknadno bojeni i uistinu su vrlo rijetki i vrlo vrijedni. Osim rijetkih i vrijednih knjiga, Hrvatski prirodoslovni muzej čuva i rijetke i vrijedne minerale, poznate i kao drago kamenje. Danas je poznato više od 4700 različitih minerala, no samo se za njih 100-tinjak može reći da su česti. Minerali su sastavni dio litosfere, zemljine, kore i plašta, a gotovo svi se odlikuju pravilnim rasporedom atoma, zbog čega ih nazivamo kristalima. Vrlo je interesantno govoriti o tome kako su minerali nastali, jer definicija koja govori da je mineral homogeno, kemijski, čisto tijelo, ne odražava zapravo sve ono što se je dešavalo prilikom nastanka minerala. Različiti uvjeti u prirodi, različite kemijske supstance, različita temperatura, različiti tlakovi, sve to utjecalo je na različite grupe minerala koji su nastajali. Sukladno različitoj unutarnjoj strukturi razlikuje se 13 razreda minerala, a svo bogatstvo njihove pojavnosti može se sagledati u zbirci Mineraloško-petrografskog odjela Carstvo minerala. Svaki od eksponata na svoj način oduševljava raznolikošću i oblikom, a potječu iz nalazišta diljem svijeta. Nešto što je svima poznato. To je natrij klorid ili halit ili jednostavno kuhinjska sol. To je mineral koji nastaje iz morske vode i poznat je svakom u kućanstvu. Uvjeti su ti koji diktiraju kako će nešto nastati, u kojim će uvjetima, da li je temperatura, da li je viša ili niža temperatura. I u ovom konkretnom slučaju koliki je salinitet unutar morske vode, da li se sol može obarati, odnosno da li može kristalizirati. Znači koncentracija je bitna. Nakupine jednog ili više minerala su stijene koje se prema nastanku dijele na eruptivne ili vulkanske, metamorfne ili preobražene, te sedimentne ili taložne stijene, među kojima je i čuveni Brački kamen. Još jedna specifičnost hrvatskih prostora je zeleni škriljavac, metamorfna stijena kojom obiluje Zagrebačka Medvednica. Osim sistematike stijena, Mineraloško-petrografski odjel posjeduje i zbirku izvanzemaljske materije, odnosno meteorita.
Najznačajniji je svakako Hrašćinski meteorit, poznati kao Zagrebačko željezo, koji je pao 26. svibnja 1751. godine. S obzirom da je riječ o prvom službeno zabilježenom palom meteoritu, original se čuva u Bečkom muzeju. Još je jedan značajan uzorak koji bi tu želio napomenuti. Radi se zapravo o čitavoj zbirki vezuvskih lava. Zbirka vezuvskih lava koju je prikupio Pišpatić značajna je po tome što je to bila prva zbirka u svijetu koja je imala sustavno prikupljanje različitih vremenski datiranih lava. Od 79. godine, kada su zapravo zatrpani Pompeji, pa sve do konca 19. stoljeća postoji u ovoj vitrini zbirka koja pokazuje na sve značajnije erupcije. Od prvotnih zbirki Prvostolne akademije preko Narodnog muzeja pa sve do danas, zahvaljujući Spiridonu Brusini, Đuri Pilaru, Dragutinu Gorjanoviću Krambergeru i suvremenim prirodoslovcima, Hrvatski prirodoslovni muzej je u razdoblju od gotovo 170 godina postao banka podataka o građi prirode. Konačnica je da se ova kuća, da ovaj muzej dobije novi prostor, da ga napravimo na jedan suvremen način kakav je to i u Europi i u svijetu, jer zaista idemo ruku pod ruku sa ostalim velikim muzejima što se tiče naše građe. Naime, mi ovdje čuvamo oko 2 miliona primjeraka, što nas stavlja u red najvećih muzeja u Hrvatskoj. Znači, zaista bi u prostor, novi prostor, u novu zgradu mi imali šta staviti, imali bi šta pokazati ne samo našim posjetiteljima, nego i posjetiteljima iz cijelog svijeta koji nam dolaze. Sve ono što Zagrebački Hrvatski prirodoslovni muzej prikuplja, čuva, izučava i izlaže, od okamina i dijelova kostura krapinskog pračovjeka do izložaka koji svjedoče o geološkoj i biološkoj raznolikosti našeg svijeta, sve to znatiželjnom promatraču odaje odgovor na ono vječno pitanje – zašto?